60% tog prostora ide potreba građana, škole, ovo ono. Dakle, danas smo došli ovdje zapravo da bismo malo govorili o tome kako ovaj oblik turizma kakav mi u Hrvatskoj imamo, kakve posljedice ostavlja prije svega po lokalnu zajednicu, ali i po našu budućnost. Mislim da već svi znaju da je Hrvatska od svih zemalja Europske unije, pa i svih mediteranskih zemalja, najovisnija o turizmu i to se manifestira sa izrazito štetnim posljedicama i po ekologiju, i po prostor, i po društvo, i po ekonomiju. U Hrvatskoj imamo 0,26 turističkih postelja po glavi stanovnika, dok u nijednoj drugoj evropskoj zemlji taj broj ne prelazi 0,1. I to znači da mi disproporcionalno puno opterećujemo lokalnu infrastrukturu i lokalni prostor, a kad uz to uzmete u obzir da je Hrvatska zemlja sa najzgusnutijim turizmom, i prostorno najzgusnutijim i vremenski najzgusnutijim, jer nam se 50% svih turističkih djelatnosti odvija na uskom prostoru obale u 7. i 8. mjesecu, onda vidite da ta brojka je zapravo još i gora. U tom smislu danas smo odlučili malo govoriti o posljedicama prije svega po javni prostor i po društvo, ono što se događa društvu kada se vodi turizam kao glavna grana na ovaj način. Mi smo ovih godina se naslušali i nagledali primjera bespravne gradnje, ovih od najistaknutijih, od Barbarića, Rajkovića na Čiovu, Latkovića sa Vrujom i tako dalje. Nagledali smo se ono nemoćnog državnog inspektorata koji je u Saboru rekao da oni trećinu svojih mjesta uopće nemaju popunjeni, pa sukladno tome i ne mogu se baviti onim čim bi trebali, a to je suzbijanje bespravne gradnje. A nagledali smo se i toga da eto ti bespravni graditelji su baš nekako čudno uvijek nekako nalinkani na moćnike, na vlast, na HDZ, šefovi su HEP-a, strateški partneri Andreja Plenkovića i tako. Mi ćemo bespravnu gradnju zaustaviti. Dakle, to se nakon izbora više neće tolerirati. Osim bespravne ilegalne devastacije prostora, mi smo svjedočili i pokušajima devastacije javnog prostora legalnim putem i kao što znate, protiv toga smo se također borili. Naše grupe u Puli, u inicijativi za Lungomare, Srđe grad protiv golfa na Srđu, pa do zakona o pomorskom dobru, gdje smo skupili 30.000 potpisa u peticiji i uspjeli natjerati HDZ da zapravo taj zakon drastično izmjeni, kako ne bi došlo do toga da imate funkcionalne cjeline i da je to onda taj privatni investitor dobije i pravo na plažu koja od tog časa više neće biti svačija, nego će biti nečija. Također planiramo voditi politiku koja će se isključivo bazirati na javnom interesu, na interesu lokalne zajednice i na projekcijama što nam treba u budućnosti, jer mi ne možemo sada iskoristiti sve resurse koje imamo, moramo nešto valjda solidarno razmišljati, ostaviti i vertikalno onima koji dolaze nakon nas. Što se tiče posljedica po društvo, mislim da se prečesto zanemaruje kakve posljedice se događaju u Dalmaciji i po otocima. Stalno se govori o demografskoj propasti Slavonije, nitko ne spominje koliko je ljudi, pogotovo mladih, sposobnih, radnih, otišlo iz ovih dijelova zemlje, jer zapravo ovakva koncentracija na turizam je izrazito demotivirajuća za sve one mlade koji se turizmom ne žele baviti da ostaju jer se nemaju čime drugim baviti i da pače dovodi, to pokazuju i svjetske studije, do toga da taj potencijal na neki način propada i ne iskorištava se, manje ljudi odlaze na studije jer to nije isplativo itd. A dodatan faktor u toj priči je pitanje cijena nekretnina. Dakle, mi imamo situaciju da nam se turistička središta prazne, da postaju kulise gdje dolaze turisti, da cijene nekretnina rastu i da imamo drastično raslojavanje stanovništva gdje oni koji imaju nešto novaca pa onda počinju isto tako baviti se turizmom, zarađuju puno, a oni koji nemaju ne mogu si priuštiti niti da riješe stambeno pitanje. Znamo kako je sa studentima u ovakvim krajevima i to je nešto na čemu također mislimo drastično mijenjati. Evo, s obzirom na to da smo u Šibeniku, ja mogu reći nešto o nekim lokalnim primjerima o kojima smo zapravo govorili i govorimo već neko vrijeme, a tu prvenstveno mislim na prostor TEF-a. Znamo da je prostor TEF-a zapravo već više od 15 godina postoji nekakva ideja kako ga upogoniti i kako od njega napraviti nešto novo. Međutim, ono što zabrinjava je zapravo taj cijeli proces iz kojeg su u potpunosti od samog početka isključeni građani koji se u niti jednom trenutku
nije pitalo je li vizija tog prostora koji je visoko turistificiran, koji, u kojem će se zapravo graditi isključivo turistički kapaciteti za stanovanje i za iznajmljivanje, je li to usklađeno sa vizijom građana i građanki o tom prostoru. Znamo da je natječaj raspisan, da je zapravo i završio, mi ne znamo tko se na taj natječaj javio jer se štite tobožnja prava budućih investitora koji će ulagati u taj prostor, a vidimo onda da se ne štite uopće prava građana i građanki čiji to prostor na kraju krajeva jest. Dakle, radi se o ogromnom javnom prostoru u kojem će se graditi stambene jedinice gdje će cijena kvadrata biti nedostižna prosječnom građaninu i građanki grada Šibenika, a nakon što se taj prostor oživi, ukoliko se to uopće dogodi, jer evo vidimo da već 15 godina zapravo na tom prostoru se ne događa ništa osim predizbornih obećanja, ukoliko se to i dogodi, onda građani i građanke grada Šibenika moraju biti svjesni da će to imati dalekosežne posljedice i na čitav kvart, i na Njivice, i na Crnicu, i na sam grad Šibenik. Pitanje je želimo li mi dopustiti da naš obalni pojas i pomorsko dobro koje se nalazi uz taj prostor bude zapravo prepušteno interesu investitora. Bez obzira što se taj prostor trenutno daje na pravo građenja, ono što je omogućeno je da kad vi izgradite jedan veliki turistički kompleks na takvom mjestu, vi zapravo nekim drugim mehanizmima legalnim isključujete taj prostor iz javne upotrebe, a to svi dobro znamo na primjeru Solarisa. Ja vas pitan, je li Solaris zapravo javno dostupan prostor, je li to zapravo javna plaža? Naravno da nije, ograđena je, a cijene parkinga i cijene usluga u tom prostoru su tolike da prosječan građanin i građanka u njemu zaista ne može uživati. Dakle, to je javni prostor i moramo konačno početi shvaćati da nije u redu da prepuštamo ogromne površine nekome ko će ostvarivati ekstra profit na tom prostoru, a da mi usput još servisiramo i komunalne usluge i tako dalje, i investicije u takve prostore zapravo će i dalje povećavati cijenu života u gradu Šibeniku. To je drugi aspekt ove teme, dakle vidimo da je zapravo postaje nemoguće živjeti, preživjeti u staroj gradskoj jezgri grada Šibenika, ljudi odlaze, em zbog nemogućnosti da ulažu u svoje objekte, u svoje kuće, znamo kakvo je stanje većine objekata i kuća u staroj gradskoj jezgri, em što se ne događa nekakva javno poticane politike koje zapravo omogućuju građanima i građankama da ostanu živjeti na prostoru na kojem jesu. Događa se pražnjenje naše stare gradske jezgre, a mi i dalje nemamo nikakvu suvislu politiku kako spriječiti te procese, iako već 20 godina govorimo o tome kako zapravo Šibenik se nalazi u odličnoj poziciji u odnosu na druge gradove koje je masovni turizam pregazio, a mi kao kaskamo, pa evo sve ćemo napraviti puno bolje. Ne radimo apsolutno ništa po tom pitanju, upravo zato ovo što je Ivana spomenula, postoje neki interesni lobiji koji na neki način zapravo rade sve onako kako su zamislili, dok prosječnog građanina i građanku niko ništa ne pita. Zapravo ne bi dogodili svi oni procesi koje vidimo u svim mediteranskim mjestima koji ciljaju na turizam, a to je odlazak stanovništva u rubna područja i zapravo naseljavanje drugog stanovništva, odnosno stranog stanovništva u centre grada i u naše gradove. I mislim da je to zaista važan aspekt politika koje donosi Možemo u odnosu na sve ostale aktere koji se trenutno natječu za mjesto u Hrvatskom saboru. Sada nas se ozbiljno podcjenjivalo. Na prošlim izborima rekli su nam da ćemo usvojiti jedan mandat prema anketama. Mislim, ankete imaju neka svoja ograničenja. U redu je pratiti neke trendove. Ti trendovi pokazuju da smo mi u 9. izbornoj jedinici drastično rasli ove 4 godine i mi smo sigurni da ovdje imamo mandat i da će nas Maja zastupati u Saboru. I da je 10-15% neodlučnih. Da, imamo jako puno neodlučnih birača i potpuno smo sigurni da evo, uskoro gledate sa saborskom. Bilo je 40% kao za građane, na kraju smo opet. Zato što oni... Gledaj, kad su na jednom radili, paziš da su stavili...